Evo, dobar dan svima, evo, zahvaljujem na pozivu o današnjoj projekciji dokumentarnog filma o Edi Murtiću. Čestitam i autoru filma, gospodinu Bešliću, na ovom ostvarenju. Sigurno je da naša Bjelovarsko-bilogorska županija ima mnoge pojedince koji su utkani u hrvatsku povijest. Edo Murtić je svakako jedan od njih koji je zapisan zlatnim slovima u našu povijest, kao što znamo, ove godine obilježavamo 100. godišnjicu njegova rođenja u Velikoj Pisanici. Znamo da je on svjetski priznati umjetnik sa više od 150 samostalnih izložbi, a ovaj film je svakako jedan dobar put kako i moje generacije, ali i ove generacije koje dolaze iza nas svakako imaju prilike učiti i pratiti ono sve što je Edo Murtić napravio tokom svog života. To su svakako jedne respektabilne i brojke i izložbe koje nam svakako trebaju biti na čast i ponos kako grada Bjelovara, tako i Velike Pisanice, ali i cijele naše Bjelovarsko-bilogorske županije, samim time i Republike Hrvatske. Pa se evo još jednom zahvaljujem i čestitam autoru gospodinu Bešliću na ovom dokumentarnom filmu koji ćemo uskoro imati prilike vidjeti. I kažem, poruka je da trebamo učiti ovakvim genijalcima, ne samo mi, nego pogotovo one generacije koje dolaze, i takve ljude ne smijemo zaboraviti nikada. Hvala. Gospoda koja će govoriti o filmu.